Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, Isus prolazeći ugleda čovjeka slijepa od rođenja. Zapitaše ga i njegovi učenici: Učitelju, tko li sagriješi, on ili njegovi roditelji, te se slijep rodio? Odgovori Isus: Niti sagriješi on, niti njegovi roditelji, nego je to zato da se na njemu očituju djela Božija. Dok je dan, treba da radimo djela onoga koji me posla. Dolazi noć, kad nitko ne može raditi. Dok sam na svijetu, svjetlo sam svijeta. I pljune na zemlju, te od pljuvačke načini kal, pa mu kalom premaza oči i reče mu: Idi, operi se u kupalištu Siloamu, što znači poslanik. Onaj ode, umije se, pa se vrati gledajući. Susjedi i oni koji su ga prije viđali kao prosijaka, govorili su: Nije li to onaj koji je sjedio i prosio? Jedni su govorili: On je. Drugi opet: Nije, nego mu je sličan. On je sam tvrdio: Da, ja sam. Na to ga upitaše: Kako su ti se otvorile oči? On odgovori: Čovjek koji se zove Isus načini kal, premaza mi oči i reče mi: Idi u Siloam i operi se. Odok dakle oprah se i progledah. Rekoše mu: Gdje je on? Odgovori: Ne znam. Tada odvedoše tog bivšeg slijepca farizejima. A toga dana kad Isus načini kal i otvori njegove oči, bijaše subota. Farizeji ga počeše iznova ispitivati kako je progledao. On im reče: Stavio mi kal na oči, ja se oprah i evo vidim. Na to neki između farizaja rekoše: Nije taj čovjek od Boga, ne pazi na subotu. Drugi su pa govorili: A kako bi jedan grešnik mogao činiti takva znamenja? I nastade među njima podvojenost. Zatim ponovno upitaju slijepca: A što ti kažeš o njemu? Otvorio ti je oči? On odgovori: Prorok je. Židovi ipak ne vjerojahu da je on bio slijep i da je progledao, dok ne dozvaše roditelje toga koji je progledao i upitaše ih: Je li ovo vaš sin za kojeg tvrdite da se slijep rodio? Kako sada vidi? Njegovi roditelji odvrate: Znamo da je ovo naš sin i da se slijep rodio, a kako sada vidi, to mi ne znamo. I tko mu je otvorio oči, ne znamo. Njega pitajte, punoljetan je, neka sam o sebi govori. Rekoše tako njegovi roditelji, jer su se bojali Židova. Židovi se doista već bijahu dogovorili da se iz sinagoge ima izopćiti svaki koji njega prizna Kristom. Zbog toga rekoše i njegovi roditelji: Punoljetan je, njega pitajte. Pozvaše stoga po drugi put čovjeka koji bijaše slijep i rekoše mu: Podaj slavu Bogu, mi znamo da je taj čovjek grešnik. Na to im on odgovori: Je li grešnik? Ja ne znam. Jedno znam, slijep sam bio, a sada vidim. Rekoše mu opet: Što ti učini? Kako ti otvori oči? Odgovorim: Već vam rekoh i ne poslušaste me. Što opet hoćete čuti? Da ne kanite i vi postati njegovim učenicima? Na to ga oni zgrdiše i rekoše: Ti si njegov učenik, a mi učenici Mojsijevi. Mi znamo da je Mojsiju govorio Bog, a za ovoga ne znamo ni odakle je. Odgovori im čovjek: To i jest čudnovato da vi ne znate odakle je, a meni otvori oči. Znamo da Bog grešnike ne uslišava, nego je li tko bogobojazan i vrši li njegovu volju, toga uslišava.
Odvijeka se nije čulo da bi tko otvorio oči slijepcu od rođenja. Kada ovaj ne bi bio od Boga, ne bi mogao učiniti ništa. Odgovore mu, sav si se u grijesima rodio i ti da nas učiš. Izbaciše ga. Dočuo Isus da su onoga izbacili, pa ga nađe i kaže mu, ti vjeruješ u Sina čovječijega. On govori, a tko je taj Gospodine da vjerujem u njega? Reče mu, vidio si ga. To je onaj koji govori s tobom. A on reče, vjerujem Gospodine. I baci se ničice predan. Tada Isus reče, vjerujem. Tada Isus reče, radi suda dođoh na ovaj svijet da progledaju koji ne vide, a koji vide da oslijepe. Čuli to neki od farizeja koji su bili s njime pa ga upitaju, zar smo mi slijepi? Isus im odgovori, da ste slijepi ne bi imali grijeha, no vi govorite vidimo pa grijeh vaš ostaje. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, kako često u svojem životu susrećemo ljude koji nas pitaju za uslugu. Pomozi mi, pridruži mi se, saslušaj me, samo mi nešto malo učini i bit ću tvoj prijatelj. Biću s tobom. Kako često u takvim situacijama stvarno to učinimo ili nekad učinimo i bez da nas zamoli, umjesto prijateljstva dobijemo neprijateljstvo. I to boli. I to je poprilično neugodno. U tolikoj mjeri da se kasnije pitamo je li se isplati činiti dobro. Kako se Bog osjeća kada mu gotovo svakodnevno iznosimo svoje molbe? Bože pomozi, Bože ozdravi, Bože pogledaj, Bože sačuvaj. I niz drugih pobožnih zaziva, a onda potom kad nam sigurno masu tih želja Bog ispuni, ostanemo na svome, po svome, daleko od Boga. U određenom trenutku, kada stisne muka i potreba, čovjek tako intenzivno moliti. A onda, kada popusti, kada se sredi, a onda pomolit ću se kad dođe na red. Bilo bi zanimljivo kad bi analizirajući Sveto pismo mogli prebrojati broj ljudi kojima Isus pomogao. Bilo bi zanimljivo kada bi se u povijesti čovječanstva prebrojao broj uslišanih molbi. Ali uzmimo samo one tri Isusove godine javnog djelovanja. Sigurno je velik broj. Pa uzmimo samo onaj primjer kada je Isus nahranio 5000 ljudi. Gdje su ti svi ljudi kad su Isusa sudili? Gdje su svi ti ljudi kojima Isus pomogao kad su Isusa odbacili? Kad su ga razapeli? Praktično nisu ni znali. Jako je lijepa ona rečenica kada Isus susreće dvojicu svojih učenika nakon uskrsnuća, kada oni idu prema Emausu. Znači, oni su pratili Isusa, bili su s njime. Ali u međuvremenu Isusa uhvatili, osudili, razapeli, ubili. I oni se razočarani vraćaju kući. I kaže, a mi se nadasmo. Ono što im je Isus govorio, a često mi je govorio u uskrsnuću, nije im to toliko bilo bitno. No, vratimo se
na našu svakodnevnicu. Je li se možemo složiti da gotovo svakodnevno Bogu šapnemo neku svoju molitvu za sebe ili za svog bližnjega? Posebice ako se radi o zdravlju. Tako često imamo i razne molitvene krugove u kojima se moli za nečije ozdravljenje, za nekome pomoć. I čovjek bi rekao, neka Bog dade zdravlje, bit će odlično. Hoće li baš svaki put ili tako često biti odlično kad Bog nekoga ozdravi? Pogledajmo današnji evanđeoski odlomak. Odlomak koji je odlomak Isusovog vremena, njegovog zemaljskog života, njegovog javnog djelovanja, ali bi mogli to primijeniti na današnju situaciju, današnje vrijeme. Učenici s Isusom hode i susreću jednog poznatog, već odavno slijepca u Jeruzalemu. I taj slijepac koji je slijep od rođenja postaje često predmet različitih komentara, različitih razgovora. Netko će u razgovoru možda gledati kako tom čovjeku pomoći. Netko će gledati u tom razgovoru načinu kako tog čovjeka nahraniti, kako ga okupati. Netko će možda u tom razgovoru doći na ideju Boga zamoliti da taj slijepac progleda. Imamo različite situacije. To je tako slično i danas. Imamo određeni problem, netko će se tom problemu posvetiti, pomoći, netko će se moliti, netko će biti nezainteresiran. Ali jedno će se pitanje često provlačiti. Pitanje koje postavljaju učenici. Gospodine, je li za tu njegovu sljepoću od rođenja kriv on ili njegovi roditelji? Mi smo gotovo svakodnevno i danas bombardirani da određene stvari koje se u životu događaju su ili Božji blagoslov ili Božja kazna. Nema treće opcije. Znači, nekome dobro ide, očito je on Bogu dobro činio, pa ga Bog nagradio. Dobra obitelj, dobar posao, uspjeh u školi, niz drugih stvari. Bog ga prati. Odlično. Ali kad vidimo da se nekome zareda niz problema, onda će neko reći, tu nešto smrdi, nešto se tu loše učinilo, loše napravilo. I onda će neki ići toliko daleko pa će reći grijeh korijena, o čemu crkva kaže da to nije istina. Crkva službeno ispovijeda da taj grijeh korijena je nešto što čovjeka guši i blokira, pomišljajući što god ja učinio, mene će Bog samo kažnjavati, a to nije istina. Jer po toj logici ispada Bog da neke samo kažnjava, a to nije istina. Isus lijepo odgovara, niti je kriv on, niti su krivi njegovi roditelji, nego je njegovo stanje podloga da se Bog očituje, da Bog djeluje. Kako bi se ono popularno moglo reći, da se Bog proslavi. Kako će se Bog proslaviti? Što Isus čini da bi se Bog proslavio njegovom činu? Isus koji je tako često imao ispred sebe zloduha i kaže, izlazi, i zloduh izlazi. Ima ispred sebe mrtvog, ustani i ustane. Na riječ se stvar pokreće. Ali ovdje kao da Isusu treba malo više posla. Pa pljune, pa od zemlje napravi kal, pa dođe s tim kalom pa mu u oči namaže. I onda kaže, idi operi se na ribljak Siloam, što znači poslanik. Zašto Isus radi toliko stvari? Zar Isus nije mogao reći, progledaj, i da on progleda. Ali Isus pokazuje da se oko čovjeka treba zabaviti. Čovjeku treba pristupiti. S čovjekom treba živjeti.
I nekad možeš i učiniti ništa, a da bude mnogo. U medicini kažu da pored mnoštva različitih umirujućih sredstava, sedativa, kod djeteta najmirnije djeluje majčin zagrljaj. Jer majčin zagrljaj rješava bol? Ne, nego je ublažuje. Pa i zagrljaj i razumijevanje i odrasli neće maknuti bol, ali će je umanjiti. I tu se Bog može proslaviti. Samo je možda čovjeku draže biti sa strane i komentirati. I taj slijepac progleda nakon što je Isus pljunuo, napravio kal, namazao oči, poslao ga da opere i vraća se zdrav. Učinio je Bog čudo. Bog je velik, odlično, super. I gdje je učinio čudo? U okružju ljudi koji se smatraju vjernicima. I tada počinje problem. Oni koji sebe smatraju vjernicima, farizeji, ko bi farizeju mogao uskratiti pohvalu da je on vjernik? On je vjernik. Ali kad mu je došao onaj koji ga je Bog ozdravio, e takav vjernik traži dlaku jajetu. I prvo što se sjetio, moj Isuse, tu se zeznuo, u subotu je učinio dobro. Ima osjećaj kao da je Bog želio čovjeka provocirati. E ja ću ti pomoć na svjedočenje svih, baš onda kad te najviše češe, kad te najviše svrbi. E tu ću ti pomoć. U nečemu što smatraš nepovredivim svojim krugom, e tu će Bog učiniti drugačije. Hajde sad se s tim nosi. I na kraju se pokazuje da je ovo ozdravljenje ovog slijepca u biti toj zajednici prokletstvo, a ne blagoslov. Je li Bog daje prokletstvo? Ne, Bog daje blagoslov, ali ljudsko usko srce od blagoslova stvara prokletstvo. Prvo ga optužuje. Ti si lagao, ti nisi bio slijepac. Pa onda kasnije zove njegove roditelje. Roditelj već u strahu. To je ono kako bi se danas reklo, šta će ljudi reći? Pa će mnogi reći, ne znam ja njega. I roditelji kažu, mi znamo da se on rodio slijep. To je ono što mi znamo. Ko je njega ozdravio, to njega pitajte. Imam osjećaj kao da je taj slijepac nešto ukrao. Kao da je napravio, Bože mi prosti, neko svetogrđe. Vidite kako iz kruga velikih vjernika Božije blagoslov postaje prokletstvo. I onda ga 3-4 puta zovu, optužuju ga. Ti si lažov, ti nisi to, nije ti on to napravio. Nagovaraju ga da je protiv. Brate i sestro, mi se možemo zgroziti, reći kako su grozni ovi Židovi. Ali kad bi malo bolje pogledali u našu vjerničku psihu, mogli bi pronaći identične stvari. Izvana veliki vjernici, a u praksi daleko od vjere, daleko od Boga. I to nije pogodno mjesto u kojem se može učiniti dobro. Mi imamo danas tako često situacije u kojima kad netko iskreno želi učiniti dobro, onda će ga drugi koji se isto naziva vjernikom reći, šta se praviš pametan? Šta si sad ti to napravio učinio? Pa učinio sam dobro. Ma ajde, molim te. Zašto to kaže? Zato kad bi to potvrdio, pokazao bi da on to prvi ne čini. Brate i sestro, tu se moramo svi zamisliti da ova današnje evanđelje ne govori o slijepcu, onom jednom koji je rođen slijep, pa je kasnije Božjom milošću ozdravio, nego se govori o slijepcima koji pored zdravih očiju ne vide. Pored zdravih ušiju ne čuju. Pored zdravog srca
ne prihvaćaju. Jer žive u nekom svom svijetu po kojem bi Bog trebao biti onakav kako ga oni očekuju. I bilo kako radi drugačije, to me ne zanima. Mi ćemo imati toliko često u duhovnosti dvoličnosti u kojem će se reći, ja se želim Isusu pokloniti, ali ja se želim Isusu pokloniti samo onako kako meni odgovara da se poklonim. Inače, taj me Isus ne zanima. Ja se Isusu želim pomoliti, ali želim da se pomolim na onako kako ja hoću, inače me ne zanima. Ja Isusu želim pjevati, ali pjevat ću onako kako ja hoću, inače me drugo ne zanima. Ja se čovjek pita, jesi ti stvarno želiš Isusu pokloniti, pomoliti, zapjevati, ili želiš pred Isusom biti određeni subjekt kojem se Bog treba diviti? Jer ovi farizeji tada, ali i farizeji danas, u biti tako često stvaraju ozračje u kojem ne da se mi Bogu trebamo diviti, Bogu trebali pokloniti ili dozvoliti da se Bog proslavi, nego bi u biti trebalo biti obratno, da Bog nakon naše molitve kaže, o, dobar si, bravo, svaka čast. Nakon naše pjesme da Bog kaže, o, super, svaka čast, daću ti 100 blagoslova. A Bog može dati 1000 blagoslova, a da ga mi uopće ne primijetimo. Zato je jako bitno stati i iskreno promisliti, je li molitva koju molim, osobno ili javno, molitva koja me izgrađuje? Ili je to molitva koja me reklamira? Je li bilo koja gesta koju činim, gesta po kojoj trebam skupljati pozornost, ili je gesta s kojom tragam za Božjim planovima i u tim Božjim planovima želim surađivati? Jer ako netko stvarno želi ozdravljenje ovog svijeta, onda bi, kako su neki sami rekli, pa ne može grešnik učiniti čudo. Ovdje očito se nešto događa, ovdje kaže, ne, on je grešnik, on laže, on izmišlja. I onda se stvara podjela da na istom molitvenom mjestu imamo različite struje i svako vuče na svoju stranu. Jednom sam kao voditelj duhovne obnove na jednom mjestu doživio da su se u kapelici zbog različitog koncepta molitve počupali. Onda se pitam, jesmo mi došli moliti? Jesmo mi došli slaviti Boga? Jesmo mi došli razmatrati? Ili smo se došli natjecati? Za vrijeme duhovne obnove, oko različitog koncepta molitve, u kapelici su se neki počupali. A to imamo u crkvi. To imamo u crkvi. I tada imam osjećaj da svakome od nas Isus kaže, jesi li ti slijep ili vidiš očima? Brate i sestro, vrijeme korizme je vrijeme u kojem trebamo ozdraviti od svog duhovnog sljepila. Vrijeme korizme je vrijeme u kojem trebamo prepoznavati Božiju jednostavnost. Vrijeme korizme je vrijeme u kojem trebamo odmaknuti se od različitih duhovnih tumačenja određenih stvari, nego jednostavno otvoriti srce i u tom srcu ostaviti prostor da nas Bog pokrene na dobro. Bilo kakvi planovi koji se kroz duhovnost provlače ne vode ozdravljenju. Pa makar se izvana događalo toliko prekrasnih znakova, ne vode ozdravljenju, nego vode proklestvu.
Mnoštvo ljudi koji su Isusa pratili s interesom i koji su dobili od Boga milost, nisu Isusu čuvali leđa pred suđenjem na velikom vijeću ili pred Pilatom. Puno je veći broj, možda i ozdravljenika, klicalo raspni ga, raspni, zato što su im drugi tako rekli. A mi danas tako često tragamo, vapijemo za Božijom blizinom, za Božijim djelovanjem, za Božijim iskorakom. Trebamo se zbilja tu zamisliti. Zato jedno stanje koje nam crkva tako često stavlja kao preporuku je da u molitvi nekad jednostavno stanemo i da bude tišina. Da u toj tišini se ne čuje jeka naših ponavljanih riječi, ponavljanih pjesmi, ponavljanih kretnji, nego da u toj tišini Bog šapne ono što je njegova volja. I svatko ko se iti malo posveti molitvi, osjetit će da ga Bog nagovara na nešto dobro. Samo zašto se onda to dobro ne ostvaruje? Iz jednostavnog razloga što mi takav koncept ne odgovara. Onda to nije predanje Bogu, nego je to navlačenje Boga na svoj kolosijek po kojem ću Boga impresionirati možda svim svojim velikim stvarima da bi Bog to još potvrdio. I gle čuda, Bog često zaigra našom kartom pomišljajući, ajde pokušaj tako. A onda kako smo često nestabilni, pa čas jedno, čas drugo, čas treće, onda ono što je Bog potvrdio na kraju propadne. Vrijeme korizme, brate i sestro, vrijeme je čišćenja, ne samo od grijeha, onog imenovanog grijeha, nego i grijeha koji se utaložio u ljudskoj duši, koju smatramo navikom, koju smatramo svojim karakterom, koju smatramo nekom svojom gestom ili čak opravdanom reakcijom. To je ono što trebamo očistiti. Da bi zbilja onda mogli klicati Hosana Davidovu sinu, ući u razmatranje Kristove muke i u toj muci primijetiti nešto bitno, a to je Božju ljubav kojom nas Bog usprkos mnogim svojim padovima i dalje voli i potiče na obraćenje. Tako neka bude. Amen.